Slika kozaračko kolo Izmetamoje Zinovića dokaz je koliko jedno umjetničko djelo može oduševiti kolekcionara, čak i onda kada autor nije siguran u ishod svoga kista. Slika je nastala u Cirihu 1972. godine tokom Mujezinovićeve posjete prijatelju Adelu Zulfikarpašiću, osnivaču Bošnjačkog instituta u Sarajevu. Slikar je u Švicarskoj naslikao portrete supružnika Zulfikarpašić. Zulfikarpašić je slikara zamolio da od preostalog materijala naslika nešto po svom izboru. Mujezinović je počeo skicirati kozaračko kolo. Tokom rada slikaru je ponestalo materijala, te je odlučio sliku završiti kada nabavi boje. Adela Zulfikarpašića oduševilo je nedovršeno i nedorađeno djelo, koje je baš takvo želio imati u svojoj kolekciji vrijednih umjetnina. Ugledni slikar je insistirao da završi sliku, ali je Zulfikarpašić bio neumoljiv. Kozaračko kolo je želio odmah imati. Nije poznato da li samo zbog ljepote slike ili iz straha da čuveni slikar neće ispuniti obećanje i završiti sliku. Naposljetku je Mujezinović pristao i prijatelju poklonio skicu nedovršene slike. Vlasnik kozaračkog kola nikada se nije predomislio i od slikara tražio da završi sliku. Naprotiv, djelo je izložio u Bošnjačkom institutu pored najznačajnijih slikara najuglednijih bosansko-hercegovačkih umjetnika. Slika Kozaračko kolo nastala je za samo nekoliko sati i svjedoči virtuoznost poteza kistom velikana bosansko-hercegovačke umjetnosti Ismeta Mujezinovića.